samo 10 godina, iza njega je jedna samostalna slikarska izložba. Zovu ga Sinjski Picasso, Nino Lovrić. Nino, dobra večer, dobro mi došao. Pa i ti si neki reper, čini mi se. Sjedni. Ovo mi izgleda kao školska pohvalnica. Kakav si u školi? Odlično. Mislim, samo sam htjela provjeriti. Ovo je popratni tekst uz tvoju prvu izložbu, slikarsku izložbu. Moram priznati da su ovdje krasni radovi. Koliko si uopće do sada naslikao slika? Pa ja sam nacrtao oko 30 slika, a još sam nacrtao oko 500 crteža i skica. 500 crteža i skica? Imaš samo 10 godina. Kad si počeo crtati i slikati? Pa sa 3 godine. S 3 godine. Jesi tad već govorio ili... Tad sam govorio već. Jesi, samo provjeravam, uspoređujem sa svojim stanjem doma. To mama čuva. A kako si dalje razvijala tvoja karijera? Koja je tvoja najdraža tehnika slikarska? Pa sve ih volim. Koja? Ajde nam podsjeti nas koji ne znamo baš puno o slikarstvu, koje tehnike. Pa volim akvarel, tuš, ulje na platno... Što kažeš na moj tuš? Dobar? Ok. Ulje na platnu, kreda, sve tehnike. Sve tehnike. Koje ostavljaju najviše nereda po kući? Pa, sve su isto. Isto su. A većinom su ulje na platnu. Najviše se s njime može napraviti nereda. Evo vidimo, ovo si ti, to je koja tehnika? Što slikaš, ulje ili? Ulje. Ulje? Ovo su druge tehnike. Koja je ovo tehnika, što je to? Pa ovo su sve tehnike. Ovo je hobotnica ispod peke? Nije. Prekrasno je ovo, vidimo, to je 2012. Ovo? To su radovi iz tvoje izložbe? Jesu. Jako su lijepi. Dakle, tvoja majka ima slikarski atelje. I ti onda u ateljeu maminom imaš dopuštenje, imaš svoj štafelaj na kojem smiješ slikati. Kad si počeo ovako ozbiljno, dakle, s 3 godine su bili prvi crteži. A ovako, ozbiljni radovi, jer mama, kad si mami prvi put pokazao neku svoju sliku, što je mama rekla? Pa iznenadila se. Kako, ugodno ili? A, ugodno. Ugodno se iznenadila. S nama u studiju je ugodno iznenađena mama. Mama Lovrić, ne moram pitat na koga je Nino i po kome dobio ime. Vi ste Nina Lovrić. Nina, vi ste amaterska slikarica. Da. Kad ste primijetili da vaše dijete doista voli slikarstvo? Od mali nogu. On je od uvijek volio crtati. Ali sa 7-8 godina ono malo ozbiljnije uze baš ulja na platnu i... Ulja na platnu? Da. Kad ste vidjeli neku prvu ozbiljniju sliku, kako ste reagirali? Šokirala smo se, stvarno. Ja sam crtala svoju sliku, on je uze ulje. Ja sam mu dala samo platno da se smiri kraj mene, da miruje, da ja mogu crtati. Šokirali smo se svi onda. Kad je ona crta svoje prvo ulje na platno, svi smo ostali šokirani. Dobro, kako je reagirala okolina, prijatelji, rodbina? Nikomu nije vjerova. On je odnio to ulje na platno da mu pokaže okolo, svi su samo male rukom i rekli, to ti je mati crta. Nikomu nije vjerova. Dobro, onda ste vi to snimali, ste vidimo, evo tu smo vidjeli snimali. Da, onda smo uzeli kameru i drugu sliku smo mu snimali od početka do kraja kako je napravio i stavili na internet da svi mogu vidjeti i tek onda smo počeli vjerovati. I tek onda su počeli vjerovati? Da. Ali onda, kad osim tih prvih snimaka kako Nino stvara slike i crta, stavili ste na internet i druge različite njegove slike i zainteresirani su kolekcionari već. Da, stalno se javlja ljudi preko interneta, preko maila, preko telefona. Svi hoće kupiti njegove slike sada već. Pa jel prodaješ? Nisam. Zašto? Pa još i čuo. Još i čuo, a PlayStation i te stvari? Pa imam ja u kući još. Ali draže mi je crtat. Nego biti na plejki? Imaš neki dio dana kad si posebno nadahnut, kad najradije crtaš, slikaš? A ne, dobijem želju za crtanje i onda crtam. A kad osjetiš da dobiješ želju? A reci mi, jer imaš vremena onda zbog crtanja jer se družiš s vršnjacima i igraš li? Družim se, ima vremena za crtanje, a svaki dan crtam najmanje 1 sat. A sport, igranje ispred kuće sa ekipom? Je, sve se to ubraja. Sve se to ubraja? Ubraja. A ubraja, ja sam te razumela da si ubraja. A imaš li vremena za ljubav?
Kad razmišljaš o svojoj budućnosti, to je nešto vezano u slikarstvo ili? Je, ja bih htio završiti likovnu akademiju. Likovnu akademiju? I biti profesionalni slikar? I živjeti od slikanja? Je. Ajme, kako lijepi osmijeh na tom mladom, optimističnom licu. Nino! Dakle, ti ćeš jednog dana biti umjetnik. Odnosno, ti umjetnik već jesi. Samo taj dijamant treba izbrusiti. Na temelju onog što sam ja sad vidjela samo ukratko, ovako, na brzinu, jako si darovit, krasno slikaš. I sve mi se to jako sviđa i kad se odlučiš prodavati slike, nadam se da ćeš mi se javiti. Mogu imat pravo prvog kupa. Hvala ti najljepša, Mama Lovrić, Nino Lovrić. Hvala što ste došli oboje. Dragi gledatelji, nakon ovog sjajnog dječaka Nina Lovrića, Picassa i Sinja stiže i moja zadnja gošća. Ne znam, pjeva li ljepše, glumi li bolje, pleše li. Ona je Antonija Borovac.